Moj idući gost je povjesničar Tvrtko Jakovina. Dobar dan, dobrodošli u studiju. Hvala lijepo. Misli li Trump ozbiljno ovo što govori? Jednim dijelom ja bih rekao da misli. S druge strane, ne govori baš ideje koje nisu postojale de facto od formiranja Saveza koji će u travnju ove godine napuniti 75 godina postojanja. Naime, već početkom 60. godina ili na samom početku 60. godina kada je izbila berlinska kriza, izgradnja Berlinskog zida, postavljalo se pitanje hoće li da se taj incident u glavnom gradu bivše poražene sile pretvori u svjetski sukob, doći doista do nuklearnog rata i svjetskog rata između Sovjetskog saveza i Sjedinjenih Država. I ta opcija, je li to vrijedno, da li je vrijedno ulaziti, je bila na stolu. S Trumpom samim je ulazak Crne Gore u NATO savez već izazvao točno taj tip reakcije, kojega sada ovdje vidimo nešto malo više elaboriranog. Zar bi ulazak zemlje od pola milijuna ljudi u sukob s nekim značio da čitav naš veliki savez ulazi u rat? Prema tome, te ideje su postojale i možemo se možda složiti da je to i sasvim normalno da kažete ali, je li to vrijedno i da svaka zemlja možda može imati second thoughts oko svega toga. Međutim, dok vi to ne govorite tako izravno i pogotovo dok to ne govori onaj tko zapravo u NATO savezu predstavlja puno više od 50% snage i puno više od 50% moći, kao što bi se znalo reći. Znate, sve što se u NATO savezu negativno, ako želite nešto spriječiti, onda je dovoljna Amerika. Ako želite nešto provesti, onda je potrebno zadovoljiti dvije ili tri još zemlje koje imaju ili svoju veliku snagu ili koje imaju probleme kao što imaju Grci i Turci. E, tu su Sjedinjene Države ključne. I ako to dolazi od strane potencijalnog predsjednika od siječnja iduće godine, onda možda imamo problem. Međutim, možda zapravo govorimo i o resetiranju svijeta. Dakle, ovaj tip retorike i ovaj tip planova da bi se jedan hladnoratovski mehanizam, kao što je bio NATO, u promijenjenom svijetu reducirao ili dramatično promijenio ili promijenio na način da morate plaćati i da je to transakcijska jedna organizacija koja ne čuva više vrijednosti nego čuva nešto drugo, onda zapravo ulazimo u jedan drugi svijet, a ova godina će nam puno pokazati toga prije Trumpa, a naročito do, nakon izbora u Sjedinjenim Državama 5.11.24. godine pokazati. Ima li NATO-a bez SAD-a i SAD-a izvan NATO-a? Sjedinjenih Država još uvijek ima bez NATO-a. Međutim, NATO je bio proizvod Sjedinjenih Američkih Država, kao što su i evropske integracije na način na koje su počele bile možda ne samo američka ideja, ali forsirane od Sjedinjenih Država i u tom smislu proizvod Sjedinjenih Država. Ono što pomalo djeluje čak žalosno i bez obzira na okruglu obljetnicu, NATO je ostvarivao korist za Sjedinjene Američke Države. NATO je bio mehanizam kroz kojeg su Sjedinjene Države se mogle ostvariti ili ostvariti svoje politike često na korist mnogih drugih, isto tako, ali to je bio taj benevolent self-interest. Mi smo vidjeli zbog čega ulažemo, ali smo i nešto ili puno više dobivali za uzvrat. Možda je šteta da se taj tip retorike sada pojavljuje dok ne znamo na koji način će se svijet resetirati. Ako bismo pozitivno gledali na to, da on resetira neke mehanizme koji su možda, koje je možda potrebno mijenjati u svijetu u kojem ulazimo, u svijetu umjetne inteligencije, u svijetu u kojem će ove godine sutra, ne znam, 200 milijuna Indonežana izaći na izbore i možda odlučiti o nekakvim drugačijim putovima za svoju zemlju. Možda je potrebno imati reset. Ali taj reset može biti i reset prema srednjovjekovnom modelu gdje će svaka država voditi brigu za sebe, gdje ćemo učiniti vlastitu državu važnom i ne brinuti se o kolektivitetu ili saveznicima. To je opasno rješenje za svijet, a naročito opasno za male zemlje. Je li taj izbor Trump-Biden, ako bude Trump, zaista taj neki switch koji će nam govoriti idemo li u ovom ili onom smjeru? Pa bojim se da bi mogao biti. Doista, ovaj potencijalni drugi mandat predsjednika Trumpa
sada puno pripremljenijeg, puno rezolutnijeg da se neki računi osvetoljubivoga. Da, osvetoljubivoga, s puno više želje da se neki računi naplate i da se i bolje pripremljenoga što se tiče ekipe koja ulazi u Bijelu kuću s njim, mjesta koje treba popuniti, dakle sve ono što on, koji objektivno ni sam nije vjerovao da bi se pozitivan rezultat mogao dogoditi prije 8 godina, sada ulazi sa drugačijom idejom u Bijelu, možda ulazi u Bijelu kuću na drugačiji način i znamo da konačno neki od američkih think tankova već pripremaju platforme, pripremaju kućice za sve one koje treba zamijeniti i pronalaze kadrove. U tom smislu nećemo imati više nespretnu administraciju, onog koji mijenja iz dana u dan važne funkcionere, šefove kabineta, tko je nezadovoljan sa onima tko će možda u jednom trenutku odbiti političare poput svog savjetnika za nacionalnu sigurnost jer ga tada nerviraju njegovi brkovi ili tko će imati animozitet prema sadašnjoj ministrici financija u Sjedinjenim državama jer je previše niska po njegovom mišljenju i tako dalje, ta mjesta će biti popunjena. Ta mjesta se već sada kandidati znaju ili se zna više kandidata kao što se zna više kandidata za državnog tajnika. Ali tu opet to mjesto potpredsjednika je dosta zanimljivo, pogotovo u ovim nekim varijantama u kojima analitičari kažu da će ta osoba možda i biti ključna ako Trump bude možda i u zatvoru za vrijeme izbora. Pa ovo posljednje što Trumpov tim čini i moram reći da koliko god sudstvo bilo neovisno u Sjedinjenim državama, Trump je imao sreću sa svojim mandatom što se tiče Vrhovnog suda, ali i njegovi sve bolji rezultati na predizborima u republikanskoj stranci otežavaju naprosto situaciju za pravne eksperte ili sudce koji će puno teže i s puno više očekivanog pritiska javnosti donositi nekakve odluke. On je zatražio da se oko njegove uloge u napadu na kongres to makne ili da on eventualno dočeka bez jasnog pravorijeka ili ideje suda početak izbora da bi onda možda mogao to maknuti u stranu. To je jedan tip problema. Možda uvijek, pogotovo u demokracijama, postaje problematično ako vam je sud taj koji bi trebao zapravo odlučiti je li netko može ili ne može, da li netko smije ili ne smije. Trump će, to jest nešto što opterećuje, to jest nešto što ostavlja loš dojam, ali nažalost nema prevelikog utjecaja na republikansku bazu koju jednim dijelom je to čak i ojačalo. Republikanska stranka, što je on prepoznao bolje nego drugi, se u međuvremenu promijenila. A onda je on ubrzao promjene koje su je pretvorile u jednu isključivu stranku i promijenile tkivo politike u Sjedinjenim državama koja zapravo želi, kojoj odgovara ovakav tip kandidata i ovakav tip retorike. I to do sad možda nismo u političkom životu tako kontinuirano iz kampanje u kampanju ili mitinga, sastanka i izbora u zbor viđali, jer to jest velikim dijelom republikanska ili Trumpova baza, ali nije isključivo njegova baza. Tu ima i drugih ljudi, pogotovo sada kad vam se čini da se putovi otvaraju i da se uskoro otvara mogućnost preuzimanja ili zauzimanja nekih važnih mjesta u različitim elementima administracije, pogotovo tako velike zemlje. I to otežava položaj predsjedniku Bidenu koji se čini i on sa svojom najavom je već donekle zatvorio vrata i potencijalnim protukandidatima u demokratskoj stranci koji iznutra treba donijeti i neke druge važne odluke, doduše i Trump, ali tko će biti potpredsjednički kandidati. To pitanje je ne samo pitanje da imate nekoga tko privlači jedan drugi dio biračkog tijela kojeg vi eventualno ne predstavljate, nego netko tko bi, s obzirom da su ljudi u ozbiljnim godinama,
rukama, a te funkcije kandidat, a te funkcije troše jako puno, tko bi mogao eventualno biti tamo da preuzme funkciju. To je predsjedničkog kandidata McCaina sa Sarom Palin. Možda nije bio najsretniji izbor jer se ona pokazala neadekvatnom. Međutim, problem postoji i sa demokratske strane, gdje je potpredsjednica trebala možda povući više nego što smo to vidjeli. I tu su, to su sve zapravo dobre vijesti za izglednog republikanskog kandidata. Kada govorimo o predsjedniku Joe Bidenu, mnogi će reći da je on najpodcijenjeniji zapravo američki predsjednik i da se ne valorizira onako kako bi trebalo sve što je on napravio. Kako je vaše mišljenje? Jednim dijelom je istina. Dakle, ja bih od ove nedavno citirane izjave gdje je govorio o predsjedniku Meksika Sisiju, a mislio je na egipatskog generala koji vlada već jako dugo uz pomoć Sjedinjenih Država, taj tip grešaka i taj tip krivih imenovanja, katkada i komičnih, je bio karakterističan i za mladog senatora Joea Bidena 70-ih godina i 80-ih godina. Prema tome, svi koji su ga pratili na to ne bi možda upozoravali kad bi rekli da on možda ima problema sa pamćenjem, što je sada ovaj vrlo neugodni i za njega loše tajming izvještaja suda o tome da se on ne sjeća i tako dalje izašao. On, nažalost, djeluje starije i fragilnije nego što očito jest. Njegova unutrašnje politici na ekonomskom planu postignuća su bolja nego što je prezentirano. Dakle, cijena benzina objektivno je niža nego što je bila u Trumpovo vrijeme, puno više radnih mjesta otvoreno. Međutim, imao je i neke nesreće koje se događaju prvo kad ste na funkciji. Dakle, na neke stvari ne možete utjecati. Ne možete utjecati na Putinov napad na Ukrajinu koji je izazvao podjele u društvu, još će izazivati. Ne možete utjecati na Bliski istok. I na Bliskom istoku imate partnera zemlje koju podržavate i koju podržavate, gotovo bih rekao, bez ostatka, a to je Izrael, koji je puno bi bio sretniji sa republikanskim kandidatom, i to pokazuje. I taj jedan dugi rat koji sada traje na Bliskom istoku je od Bidena, koji je i ovako i onako ovisio o mlađim glasačima i o liberalnim glasačima. Zbog svoje fragilnosti i zbog izgleda da je prestar za tu funkciju, dodao drugi element, a to je da mladi možda neće glasati, ili mladi koji su bili skloni glasanju za demokrate možda neće glasati za Trumpa, ali neće izaći na izbore. Neće izaći na izbore zbog njegove dobi i s druge strane njegovih vanjsko-političkih odluka, u ovom slučaju oko Gaze, koja je također postala jedna od elemenata koje je počelo dijeliti američko društvo. I to su politike na koje on jednim dijelom nije mogao utjecati, a jednim dijelom nisu možda dovoljno dobro i jasno prezentirali što su zapravo učinili. Međutim, mimo svega toga, vi imate čovjeka koji je već 4 godine bio predsjednika bivšega Trumpa, koji je sasvim sigurno netko tko je sposoban uvrijediti vrlo lako, vrlo brzo, tko koristi riječnik kakav je bio atipičan, i to mnoge ljude privlači. Mnogi su spremni prijeći preko svega što se dogodilo, preko napada na Kongres, smatrati da je to zapravo jedna minorna stvar, jer je Trump unio jednu drugu kvalitetu. On ne laže, on se ponaša onako kako mi možda u kući znamo reći, a ne pred kamerama. I to je izazvalo jednu atrakciju koja je utjecala na svjetsku politiku zapravo, i koju ćemo, nažalost, 2024. godine sa svim ovim izborima očito iznjedriti u brojnim drugim mjestima, od Europskog parlamenta do Hrvatskog sabora. Da, bit će to u svakom slučaju vrlo zanimljiva godina. Hvala vam lijepo što ste bili gost studija Uživo. Molim.